Nogometaši Cibalije u zadnje vrijeme ne igraju loše, ali opasno ih muči realizacija. Pogotke teško postižu, a golgetere iz zimskog sna stručni stožer pokušava probuditi na svakojake načine. Jedan od njih je i organizacija provjernih utakmica protiv amaterskih nižaligaša. Jedan takav, hrvatski Sokol iz Mirkovaca, gostovao je sinoć na glavnom terenu Vinkovačkog stadiona, koji baš i nije bio pogodan za igru, ali to nije smetalo nebesko-plavima da u mrežu županijskog drugoligaša pospreme čak cijeli tucet lopti. Nogometanje u blatu završilo je naime rezultatom 12:0 za Cibaliju, a zanimljivo je da je golgeterska lepeza bila vrlo široka. Među strijelce smo upisali čak 11 prezimena. Dva pogotka postigao je Puljić, a po jedan Bartolović, Filipović, Vitajić, Mišić, Matoš, Zubak, Jurić, Pavličić, Ćorić i Koledić. Pa to je odlično. Dapače, svi od napadača čini mi se da su zabili po gol, što je vrlo bitno i nadam se da će biti sve okej. Okay. Ivan Koledić ove sezone u prvenstvu čini mi se bez pogotka, što se događa? A pa ne znam, iskreno i minutaža je slaba i sve, ali valjda će doći. Nadam se da će doći. Gosti iz istočnog prigradskog naselja pružili su koliko su mogli. Težak poraz ipak nisu uspjeli izbjeći, ali ne mare previše zbog toga. Trenutno se inače nalaze na prvom mjestu druge županijske lige, skupina Vinkovci. Ovo nam je samo pokazatelj da ipak vrijedimo, da se Cibalija odlučila odigrati utakmicu protiv nas. Prema tome želimo i u daljem periodu dobru suradnju s istima iz grada. Tu smo sa istog područja. Prema tome nama je velika nagrada što smo odigrali danas utakmicu protiv Cibalije. Evo i nekih najava sutrašnjih sportskih događanja. U vikendu pred nama na rasporedu je 18. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Istok, u kojem nogometaši Otoka na domaćem terenu dočekuju Osječku Olimpiju. Lopta će s centra krenuti u 15 sati. Županjski graničar sutra gostuje u Požegi kod tamošnje Slavonije, a Antinska Mladost u Lipiku. Oba spomenuta susreta također počinju u 15 sati, kao i nedjeljni Ivankovački dvoboj između Bedema i Marsonije. Odbojkaši Vukovara aktualnu sezonu zatvorit će utakmicom 12. kola druge skupine prve A lige protiv Rovinja. Dvoboj kojim će se oprostiti od elitnog društva, Vukovarci će odigrati u sportskoj dvorani u Borovu naselju, a početak mu je zakazan u 16 sati. Odbojkašice Vukovara također napuštaju društvo najboljih, kolo prije kraja izgubili su izglede za ostanak, pa će sutra protiv Kaštelanske Marine odigrati utakmicu bez rezultatskog značaja. Mjesto radnje bit će sportska dvorana Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića. Utakmica počinje u 19 sati. A utakmicom između Vinkovaca i Vrijednosnica Osijek bit će spušten zastor na sezonu A2 košarkaške lige Istok. Riječ je o zaostalom dvoboju 8. prvenstvenog kola, svojevremeno odgođenom zbog vremenskih neprilika, koji će biti upriličen sutra u sportskoj dvorani Lenije, a počinje u 18 sati. Neovisno o ishodu te utakmice, posve je sigurno kako će Vinkovčani nadmetanje okončati na drugom mjestu iza Pelišćana, koji se pripremaju za nadolazeće kvalifikacije za ulazak u A1 ligu.